I eno ovdje pred drugome toku za vas, da vas najmite, da pokrite, a ovdje ne rokrite, da vidite vaši najmili, što postignete do prijatelje, ćete sumeti. Inače, posljedna 6 nije već jedan među nas isto kakav je člen našeg nagrade. Poradit će člena kulturno-medijskog društva naših zaštitki, a to je Stočenstvo, pravosveštenstvo, episkopos evropski, gospodin Filip. Načalnik odnošenja gospodin Filip Sudijski, dobite srdečni čestitki po povodu ovaj naš razgradnji koncert. Odajem njegov ime bude konspirator i bude rečeno neka kulturno-medijskog društva naših zaštitki veće je izbide ambasador napravstva Zekovač, podržuvano od nego do Narodna samouprava, njemu govorile, to je dneska bio napaden do nekovi ekonomski forum za dobro na građanite napravstva. Jednostavno treba da govorite, ne je ferno da govorim pred predstavite na naše strane. Ova prilika 20. godina ustanovio projekt jedna nagrada, a to je nagrada raketa koja dozvolila upravljanju odboru na kulturno-medijskog društva naših zaštitki kako najistaknat mlad člen od idečnjega. Ova godina zadovoljstvo mi je nagrada koja vraća na Stečan Kostaravski, koji inače nastavite členovi na društvu. Naši tu specifični spomenuti je dolazak na Vite nas, Vite vas. Ova godina pred 2 nedelje na festivalku Bugarija. Tamo imate prijateljstvo od menadžer koji беше от директора на Американски държави добиене покана, koja очекуваме малко песен да се конкретизира. Значи наредната година сериозно отдохът участвува на регионален футболен фестивал в директора на Американски държави, програма Голден Книги. И после би ни биде драго, ако и ова година истината не се държувате да успеем да реализираме този проект, верувате такви проекти да реализирате точно тая година. Да не дължим повече, имате възможност да и prosperите нашите сеньори, нашите амбасадори, доверие да живеят.